Pozdrav, evo sad ću vam pokazati vježbe kako da si malo opustite vratnu kralježnicu i ramena. Znači, naročito za one koji dugo sjede za kompjuterom i u uredu, jel? Pa sad ovako, za početak ćemo prvo malo zagrijati se i razgibati, pa ćemo vrtiti jednu ruku 10 puta u jednu stranu. Pa zatim drugu ruku, odnosno istu ruku samo u drugu stranu 10 puta. Pa ćemo sada razgibati drugu ruku, 10 puta prema naprijed, pa 10 puta prema nazad. Na taj način zagrijavamo i zglobove i mišiće. Pa možemo zatim vrtiti ramena, 10 puta prema nazad. Kako bi sve zglobove u ramenom pojasu dobro razgibali i zagrijali mišiće. Zatim idemo u glavu, odnosno vrat. Doći ovako do ruba i zatim lagano još mrvicu jače pogled preko ramena, kako bi se odmah malo jače rastegnuli mišići i zagrijala vratna kralježnica. 10 puta u jednu, pa 10 puta u drugu stranu. Zatim idemo gore dole. S time da kad podižete prema gore, nemojte bacati glavu prema nazad samo, nego zadržati vrat ravan i samo pogled prema gore. Prema dole isto tako, ne spuštati daleko vrat, nego samo bradan prema prsima. Isto tako 10 puta. I zatim lijevo desno. Na stranu, jel? Isto tako 10 puta. I onda lagano kružimo glavom, točno po rubu, osjetit ćete kao da ju vrtite po rubu. Ne morate ništa ekstra jako gurati, nego točno koliko zglobovi dopuštaju, toliko radite. To možete 5 puta u jednu, pa polako 5 puta u drugu stranu. Tako. Zatim ćemo preći u istezanje. Idemo ovako, prvo ćemo rastegnuti ove mišiće iza na leđima i ramena. Jednu ruku ćete staviti ovako ispred sebe i zatim sa drugom povući tako da ovaj lakat stavite na rame. Znači povučete prema nazad. Na taj način sada istežemo tu mišiće ramena i leđa. Ova ruka koja se isteže je skroz lagana, a s ovom rukom kojom vučemo nju napet tako da ju možemo što ljepše rastegnuti. Zadržati 20 sekundi jednu ruku, pa zatim drugu ruku. Izvući rame prema naprijed, kako bi se što jače rastegnuli ovi za mišići. Zadržati 20 sekundi, s time da, ajmo reći koliko jako morate vući. Znači nekakva bol mora biti negdje oko 6-7. Znači ako brojimo od 1 do 10, nekakva bol istezanja, kod općenito istezanja mišića je oko 6-7. Znači, ako vi samo primite tu ruku, neće doći do istezanja. Ako prejako čupate, mogli bi preistegnuti mišiće i tetive. Znači, neka srednja, takozvana ugodna bol istezanja. Tu u tom položaju zadržati. Tako. Zatim, jednu ruku stavimo ovako iza leđa, koja će držati rame dolje, a sa drugom rukom lagano povlačiti kao da ćete ovo uho staviti na rame, a bradu lagano u kontrastranu gore. I sad se tu osjeti ovi tu vratni mišići kako se istežu. Isto tako, znači lagano sa rukom vući, ne jako. Ugodna bol, znači rekli smo od 1 do 10 nekakva šestica. Zadržati 20 sekundi jedna strana, pa idemo druga strana. Isto, znači ova ruka je dolje, koja drži rame, jer ako bi ruku imali tu sa strane, podiglo bi se rame i ne bi se uspio istegnuti ove mišiće.
Znači rukava mora biti dolje, fiksirati rame dolje i onda sa drugom rukom povlačiti glavu da se istežu ovi vratni mišići. Tako. Zatim, prema dolje istegnuti ove izavratne mišiće, tako da ćemo prema dolje povlačiti glavu, ali ne ono jako, nego kao što smo imali u razgibavanju. Znači brada na prsa i lagano prema dolje istegnuti. Tako. I zatim idemo lagano istegnuti ove prednje vratne mišiće, lagano gurati prema nas. Isto tako, ne bacat glavu, nego samo prema bradu dići prema gore i lagano prema gore. Tako. Te vježbe možete ponoviti više puta u danu, pogotovo ako ste znači, u uredu za kompjuterom, pa jedno sigurno 3 puta kroz 8 sati.